Večeras u dnevniku donosimo. Stravično nevrijeme pogodilo jučer poslije podne središnju Hrvatsku. Štete se i dalje zbrajaju. Mali izbori iznjedrili nova vijeća gradskih četvrti. Možemo predstavili svoj plan za naredni četverogodišnji mandat. Više o konkretnim mjerama u svrhu suzbijanja afričke kuge rekao nam je veterinar s dugogodišnjim iskustvom rada na terenu Damir Škrtić. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Stravično nevrijeme pogodilo je jučer poslije podne središnju Hrvatsku. Olujni vjetar i tuča, koja je ponegdje bila i veličine teniske loptice, uzrokovali su apsolutni kaos. U Zagrebu su smrtno stradale dvije osobe, a bilo je i ranjenih. Pripadnik DVD-a Tovarnik Zvonko Drmić preminuo je sinoć za vrijeme obavljanja vatrogasne intervencije u sanaciji posljedica nevremena koje je pogodilo Vukovarsko-srijemsku županiju. I Županijski vatrogasni centar Karlovac zaprimio je brojne dojave, a detalje o aktivnostima saznaje Nina Gros od županijskog zapovjednika Gorana Frankovića. Sve vatrogasne ekipe na terenu su od jučer, a akcijama se ne nazire kraja. Županijski vatrogasni centar Karlovac do sada je zaprimio više od 200 poziva, koji se odnose na intervencije uzrokovane nevremenom koje je jučer u popodnevnim satima zahvatilo dio Karlovačke županije. Na području Karlovca, Ribnika i Žakanja jučer je angažirano ukupno 187 vatrogasaca i 47 vatrogasnih vozila. Na području Karlovca i Žakanja posljedice nevremena sanirali su vatrogasci s navedenog područja, dok su na području Ribnika bile angažirane dodatne snage s područja Ogulina, Ozlja, Duge Rese, Barilovića, Bosiljeva, Kamanja, Netretića i Draganića. Najčešće intervencije ticale su se sanacije krovišta na oštećenim objektima, kojih je više od 200 zabilježenih putem dojava. Od jučer oko 4 sata kada su započele aktivnosti vatrogasnih snaga, mi smo do danas zaprimili preko 200 dojava, što direktno od građana, što izvidom na terenu, na kojima aktivno radimo tijekom jučerašnjeg dana do kasnih večernjih sati i od ranih jutarnjih sati. Danas, tijekom dana, ćemo uspostaviti onaj brzu pomoć, odnosno pristup svim objektima, osigurati prometnice da budu sigurne za prolaz, a i da se pruži nužna pomoć stanovništvu na način da dodjeljujemo same oblike zaštite, to su cerade ili najlon, kojima se pokrivaju stambeni objekti, gospodarski objekti i konkretno pružanje pomoći na pokrivanju nekakvih oštećenja koja se mogu sanirati brzim aktivnostima. Jučer je na terenu bilo više od 150 vatrogasaca, a tijekom današnjeg dana u prijepodnevnim satima na terenu je bilo njih 70. Bilo bi ih i više, no vatrogasci su uglavnom dobrovoljci, većina ih je zaposlena i mnogima je teško dobiti slobodno kako bi obavljali posao od javnog značaja. U poslijepodnevnim satima bit će ih na terenu ipak nešto više. Ove situacije koje smo pokušali riješiti jučer, danas je puno teže rješavati do podnevnim satima zato što nemamo dovoljan broj operativnih snaga, jer mi se oslanjamo na dobrovoljne vatrogasce, a to su ljudi koji su i zaposleni i koji imaju određene svoje obaveze, i apeliramo na naše građane da se i sami uključe aktivno u pomoć svojim susjedima, prijateljima, rodbini, a naši vatrogasci će biti sigurno aktivirani u popodnevnim satima još više. Stoga moram apelirati i na poslodavce, koje bih isto tako zamolio da oslobode dobrovoljne vatrogasce od radne obaveze, ne bi li se ta pomoć mogla čim više i čim bolje pružiti. Tijekom današnjeg dana vatrogasci će završavati svoje vatrogasne intervencije koje obavljaju unutar 24 sata, a dalje nastupaju ostale dežurne i ovlaštene službe koje su jučer bile na terenu i sudjelovale u koordiniranim akcijama. Šteta se i dalje zbraja, a naša ekipa bila je na području Lipnika gdje nema kuće koja nije pretrpjela znatna oštećenja. Više u prilogu Nine Gros.
Jako nevrijeme zahvatilo je jučer u popodnevnim satima dio Karlovačke županije i prouzročilo velike štete. Materijalna šteta tek će se procijeniti, a nastala su velika oštećenja na prometnicama u vidu srušenih stabala koje je jak vjetar na pojedinim mjestima čupao iz korijena te uništenih krovova. Područje Ribnika, Lipnika i sela Jarnjevići pretrpjelo je golemu štetu. Tako je u Karlovačkoj županiji najmanje 200 kuća oštećeno u nevremenu koje je nešto prije 16 sati zahvatilo Žakanje, Ribnik i Karlovac. Pojedine su kuće zbog oštećenja niskonaponskih vodova bez struje, a dojave o stradavanju ljudi nema. Prometnice su bile otvorene za promet, a županijski vatrogasni zapovjednik tada istaknuo kako su pojedina krovišta u potpunosti uništena te kako je prioritet dovesti struju kućanstvima koja su bez nje ostale. Naša ekipa bila je na terenu u Lipniku i Ribniku, gdje su nastala znatna oštećenja na svakoj kući. U Lipniku očaj. Gospođa Biserka Dukovčić kaže kako je šteta 100%. Pogodila nas je velika elementarna nepogoda. Sve nam je razbilo ovaj od mojih roditelja. Znači, nemamo više ništa, ni vrta, ni usjeva. Znači, sve što smo imali, izgubili smo, a na zalosti sve krovove. Znači, i u kuću nam curi. Tražimo ljude dobre volje i da nam malo pomognu bilo na koji bilo način. Jer roditelji moji nemaju otkuda, a nemam ni ja. U Lipniku nema kuće koja nije oštećena, a nastradao je i krov crkve koji je u obnovi. Na intervencije dežurnih službi se čekalo. Cijelo selo je nastradalo, da niko nas još nije obišao, niti nas nije pitao za pomoć. Jeste li zvali službe dežurne? Zvali smo, ali niko se ne javlja. Svako sebi radi, ko može, a ko nema koga, evo mi imamo sad tu prijatelja isto koji nam je došao pomoć jednog, ali nemamo crijepo. Znači, tražimo ljude dobre volje koji nam mogu pomoći na bilo koji način. Put Jarnjevića, isti prizori. Dežurne službe još ih nisu bile posjetile, nego su se mješteni i prijatelji solidarizirali u nevolji. Jedan od njih priča nam kako je sve nestalo u 5 minuta. Pred 2 godine sam cigal zamijenil sav novi i veli da je garancija 50 godina, evo. Došlo to da je pola cigla ošlo pravo za sebe. Jel pamtite ovakvu tuču, ovako nevrijeme? Nikada, nikada u životu. Evo, svoji 60 neke godina, nikada. Stvarno je ono, katastrofa, velim. Ali to je bilo 5 minuta više. Velim, kaj, grude za grudanje snijega, takve su bile. To znalo tuča padat, ono, lešnjak i aj, teniska loptica, ali ovo je stvarno nevjerojatno. Kaj se dogodilo, ne znam. I nije, velim, bilo je pred 10 godina, ću reći. Isto, ali nije bilo ni pola toliko štete, ali ovo je... Da, cijelo područje je nastradalo. Sve. Od Lipnika, velim, tu do Karlovca, velim, isto je baš prijatelj iz Karlovca, Krašića ima. Velim, još sad dolaze i desetak, tako da nešto ćemo sanirati, ali... Službe još nisu bile na terenu? Ne, niko ništa. Šteta se zbraja, a čini se kako se radi o golemim iznosima. I ne radi se tu samo o materijalnoj šteti. Ovi ljudi su uznemireni, ostali su bez krovišta, nasada, vrtova. Pitanje je hoće li biti proglašeno stanje elementarne nepogode u razdoblju koje slijedi. U nastavku donosimo i snimke iz Ribnika gdje je nevrijeme također uzrokovalo značajnu štetu. Nakon svakog jačeg vjetra, Karlovčani svjedoče porušenim stablima i popucalim granama. Jesu li stabla zbilja toliko trula, koliko su opasna za sve nas koji se dičimo Karlovcem kao gradom u parku? Naša Nina Gross donosi priču iz gradske tvrtke Zelenilo.
Nažalost, nije dugo vremena prošlo, a da se na sve strane ne zbraja materijalna šteta. Nakon jučerašnje prodorne oluje koja je pomela sve za sobom, sve dežurne i hitne službe su na terenima diljem Karlovačke županije, a uz vatrogasce, djelatnike cesta, HGSS i ostale hitne službe na terenu neumorno rade i radnici zelenila. Vjetar je drveća čupao iz korijena, a pune ruke posla imali su od 18. srpnja. Gordana Purgar, voditeljica tehničkog sektora pri tvrtki Zelenilo, rekla je nešto više o situaciji na terenu. Dva dana smo imali sanacije i dva dana su bile štete. Znači, prvi dan je bio na večer 18. Tada smo imali izvalu divlje kestena u Primorskoj ulici, na Foginovom kupalištu i na Hrvatskom domu. To smo radili u večernjim satima od 10 do 12 sati. I onda je došao 19. drugi dan kada smo imali stvarno, da ne kažem dar mar, na zelenim površinama. Intenzivno je, ekipe su naše bile prvi dan odmah popodne, 5 sati. Ti su radili, čistili su ono što je bilo najintenzivnije, odnosno najopasnije, gdje su bile preprečene ceste i nogostupi, tako da smo imali uklanjanje stabla u Vlatka Mačeka kod Elektre, dva stabla smo tamo imali, zatim je krenulo se dalje na šetalište Franje Tuđmana gdje je stvarno velika šteta. Šetalište doktora Franje Tuđmana donekle je počišćeno, no jasno je kako na mjestima gdje su stabla stara, gdje su krošnje velike, ima i više posla. Bi li šteta bila manja da nam je fond stabala nešto mlađi? Gledajte, štete su bile i u novom centru, znači u novom dijelu grada gdje su mlađa stabla. Imali smo izvala kompletno mladi stabala koja su recimo nekakve starosti 5-6 godina i nemaju veliku krošnju, međutim vjetar svoje radi. To su siline gdje vi ne možete procijeniti koje stablo će puknuti i koje stablo će se izvaliti. Znači, nije samo da su to velika, stari dio grada, nego praktički cijeli dio grada. Zelenilo će nastaviti intenzivno raditi cijeli dan, a 27 radnika je na terenu od jutra. 14 stabala je izvaljeno, a njih 24 ima znatna oštećenja. Tehnička voditeljica Gordana Purgar uputila je apel građanima. Parkovi danas nikako nisu sigurna mjesta za opuštanje. Mali izbori iz ožujka ove godine iznjedrili su nova vijeća gradskih četvrti. Nakon konstituiranja i prvih mjeseci vođenja odbora došlo je vrijeme za prve izvještaje. Tako su i stranke Možemo predstavili plan za naredni četverogodišnji mandat. Dobriša Adamec, koordinator Karlovačkog Možemo, iznio je nedostatke i naglasio kako je transparentnost rada, koju su oni isticali kao potrebnu u svojoj predizbornoj kampanji, i dalje na nezavidnoj razini. Ono čemu se puno pričali, aplikacija Popravi me, znači aplikacija za prijavu komunalnih problema koju tražimo, ono, tko smo ušli u vijeće tražimo i ne znam, prije godinu dana je rečeno da je ona u nekoj skoro pa gotova, pa u tesnoj fazi. Znači aplikaciju Popravi me trenutno mogu koristiti samo predsjednici gradskog vijeća. Mislim da je gradskog vijeća, predsjednici gradske četvrti. Pa, mislim da je to ono, ne znam, totalno ono, ignoriranje pameti. Mislim, ta aplikacija mora biti dostupna svim građanima, a ako je sada u tesnoj fazi, ovo držanje u tom uskom krugu provjerenih stranačkih ljudi je smiješno. Navode kako žele da se unaprijed počnu slati materijali o kojima se raspravlja na sjednicama. Po dobrom primjeru nekih vijeća smatraju kako treba postojati stalan termin zasjedanja, te otvoriti aplikaciju Popravi me za sve građane kako bi mogli direktno unositi nedostatke u nju. A ono što želimo popraviti je transparentnost rada. Transparentnost je ukratko ono, ocjena 0 bodova. Na stranicama grada Karlovca nisu dostupni podaci o radu gradskih četvrti, o radu vijeća, a trebalo bi. Pa ćemo to mi probati ispraviti sa podacima koje raspolažemo. Sa podacima koje raspolažemo, jer kažem, ono, ne dobijemo sve zapisnike. Objavili smo web stranicu. Obratile su se vijećnice Ines Curman z Banije, Danijela Magdić iz Grabrika te Vlasta Lendler Adamec s Rakovca. Mogu reći da sam ja jako razočarana i nezadovoljna dosadašnjim radom, odnosno neradom u gradskoj četvrti Banija. Prva konstituirajuća sjednica je bila 28.5. ako se ne varam. 6.6. je bio sastanak gradonačelnika sa predsjednicima vijeća gradskih četvrti. Mi smo imali prvu i jedinu sjednicu 12.7. na kojoj nismo odlučili apsolutno ništa. Izabrali smo zamjenika predsjednika koji nije bio izabran na konstituirajućoj sjednici
i zamijenili smo jednu vijećnicu jer je još jedna vijećnica iz redova HDZ-a zamrznula mandat. O planu rada vijeća, odnosno gradske četvrti Banija za naredne 4 godine nismo niti raspravljali. Mislim da smo mi zadnja četvrt koja je održala sastanak jedan jedini, dok su neke održale 2 ili čak 3. Podsjećamo, na Baniji je većinski HDZ. Vijećnica iz Možemo naglašava kako još uvijek nisu donijeli plan rada. Danijela Magdić iz Grabrika dodaje kako se slaže s Ines Curman i vidi slične nedostatke i u svojoj gradskoj četvrti. Mi među prvima dobili primopredajni zapisnik, dobili smo poziv za prvu sjednicu. Mislim da je ona bila jedna od dvije koje su se prvo održale. Ja i kolegica Nataša, mi smo bile entuzijastične, jer nekako je to ispalo kao ono, gle kako, pozvali su nas na vrijeme, mailom smo dobili pozive, pa smo tako i pristupili samoj prvoj sjednici. Mislili smo da su to zapravo baza ideja koje ćemo izglasati na drugoj sjednici kao u četvrtogodišnjem planu. U Grabriku se situacija počela razvijati u lošijem smjeru, kako navode za kvart nebitnom. Vlasta Adamec na Rakovcu istaknula je ipak na prvom mjestu zadovoljstvo s radom gradske četvrti. Ono što na Rakovcu smatramo jako važnim i za što ćemo se zalagati, i tu su se na neki način složili i svi vijećnici naše gradske četvrti, to je problem koji ostaje iza Vrelovoda. Znači, zelene površine na Rakovcu, koje su u prošloj godini doživjele velike zahvate prilikom polaganja Vrelovoda, nisu vraćene u prvobitno stanje onako kako bi trebale, i za to ćemo se zalagati dok god gradilište još nije zatvoreno, da se to napravi kak se spada. Druga velika stvar što smatramo sramotnim za našu gradsku četvrt i za što se isto ćemo se zalagati kroz naš program, je to ušlo i u program vijeća gradske četvrti. Rada je još puno pred njima, no vjerujemo da će se s transparentnosti na kojoj planiraju raditi stvari uvelike olakšati. Ljetno vrijeme za vatrogasce inače znači pune ruke posla zbog požara. Razgovarali smo s Robertom Hranilovićem, zamjenikom zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Karlovca, koji nam je potvrdio da su najčešći požari tijekom ljetnih mjeseci upravo u prometu. Uzrok su gužve na autocestama, a brojni strani turisti ne znaju se ponašati u prometu i izazivaju razne nezgode. Pa prilikom vožnje u prometu, sigurno pogotovo ovoj strani državljani koji duže vremena putuju iz drugih država, znači pored samog umora, nevezano toliko uz požare, znači događaju se i prometne nezgode, ali iz požara trebalo bi prekontrolirati sigurno vozilo prije početka nego krenu na put, i ako primijete neke nedostatke na vozilu tijekom vožnje, se zaustaviti i odmoriti i ljudi, ali odmoriti i vozilo, tako da kažem. Radovi na rekonstrukciji mosta specijalne jedinice policije Grom na Rakovcu počeli su u utorak i bit će završeni za 8 mjeseci. Na snazi je privremena regulacija prometa preko mosta semaforom na izmjeničnim propuštanjem vozila. Radovi su vrijedni gotovo 1.340.000 eura, a izvodi ih tvrtka Sitolor iz Slavonskog Broda. Stručni nadzor radova vrijedan je 10.500 eura, a obavlja ga Labos d.o.o. iz Varaždina. Radove u cijelosti financira grad Karlovac iz svog proračuna. U nizu bolesti ove godine Hrvatsku je zahvatila i afrička svinjska kuga. Riječ je o neizlječivoj bolesti, pa se sve zaražene životinje moraju eutanazirati. To je neke uzgajivače u vrlo kratkom vremenu dovelo na rub egzistencije. O detaljima ove bolesti, kao i što ona donosi za uzgajivače svinja na području Karlovačke županije, razgovaramo s iskusnim veterinarom Damirom Škrtićem. Radi se o afričkoj svinjskoj kugi, virusna bolest domaćih i divljih svinja. Prenosa je u našim krajevima divlje svinje, a mogu i krpelje, i mogu i neki insekti itd. Što je jako bitno reći, nije opasna za ljude, uopće nije opasna za ljude, ali je strašno prenosna i vrlo smrtonosna. Dakle, životinje koje se razbole
one ugibaju. Cijepiva i lijeka za bolest nema. Javlja se u više oblika, perakutni, akutni, subakutni, kronični. Koji su simptomi kod domaćih svinja? Su visoka temperatura, krvarenja, malaksalost, odbijanje hrane itd. I kod nas, na sreću, u Karlovačkoj županiji nema pojave kod domaćih svinja. Ipak, situacija uz divlje svinje na ovim prostorima potpuno je drugačija. I zato su neka područja Karlovačke županije proglašena za zaražena područja, a to su općina Rakovica, grad Slunj, općina Cetingrad, općina Plaški i općina Saborsko. Za to područje, dakle, pojava kod divljih svinja. Znači, moram to naglasiti da ne bi bilo neke panike. Ali zbog svega toga što se dešava i što se dešava u cijeloj Hrvatskoj, Ministarstvo poljoprivrede doneslo je naputke i naredbe kojima se moramo pridržavati. Škrtić naglašava i neke konkretne mjere koje će se u suzbijanju afričke svinjske kuge provoditi na terenu. Veterinarske službe, koje su sada izuzetno važne, će provoditi mjere kategorizacije svinja, imaju rok 30 dana, znači popisati sve vlasnike svinja na područjima na kojima ti veterinari, odnosno ambulante, djeluju, popisati, sve pohraniti kompjuterski i zapravo preventivno djelovati sa nizom mjera koje već jesu. Ima i zaista mnogo, ja ne bi sad išao u detalje, ja se duboko nadam da nam neće trebati za domaće svinje, ali ako se to desi, onda ćemo ići u neku širinu. Za sada bi ostao samo pri tome da su vlasnici, odnosno svi životinja, dakle svinja, dužni javiti veterinarima svako uginuće za svaki slučaj domaćih svinja. Lovci imaju zadatke obilaziti lovišta i reagirati na sva uginuća i tako dalje, obavijestiti veterinarske inspekcijske službe. Upravo zato da preveniramo i da na vrijeme spriječimo. Škrtić naglašava da je vrlo važno poštivati naputke kao što je dezinfekcija prostora i prijevoznih sredstava. Uz to, svinje se moraju držati u zatvorenom prostoru, a one na otvorenom moraju imati dvostruku ogradu. Spominje se i smanjenje populacije divljih svinja na samo 5% sadašnjeg broja. Velike vrućine velik su zdravstveni izazov za sve kategorije građana. Osim očekivano kroničnih pacijenata u srednjoj i starijoj životnoj dobi, koji su nažalost česti na Zavodu za hitnu medicinu, tu su i inače zdrave osobe mlađe životne dobi. Pa imamo povećan broj poziva prema medicinsko-prijavnoj dojavnoj jedinici. Ljudi osjete slabost, vrtoglavicu, nesvjesticu, neki izgube svijest, mogu imati mučninu, povraćanje. A imamo i povećan broj intervencija također na javnim površinama, znači usred ovih visokih vrućina ljudima pozlije na ulici, ne znam, u frizerskom salonu, u trgovini ili nešto, tako da povećan je broj intervencija. A jesu li to sve pacijenti sa nekim kartonom od prije ili čak i zdrave ljude? Pa većinom su to kronični pacijenti, znači koji već uzimaju nekakvu terapiju, osobe srednje i starije životne dobi, ali može se dogoditi i mlađima, da, mlađim, zdravim osobama. Najbolja prevencija je naravno sklanjanje od sunca, naročito između 10 i 17 sati. Poželjno je nositi laganu pamučnu odjeću, izbjegavati težu fizičku aktivnost i naravno piti dovoljno tekućine. Vrućine nisu opasne samo za ljude, već i za životinje. Posebno pate kućni ljubimci poput pasa ili mačke koji su prekriveni dlakom preko cijelog tijela. Razgovarali smo s Julijom Smiljanić, doktoricom veterinarske medicine, koja nam je otkrila brojne savjete kako pomoći kućnim ljubimcima tijekom ljetnih mjeseci. Ljetni mjeseci i visoke vrućine kombinacija su koja kućne ljubimce značajno iscrpljuje. Otežava im svakodnevne aktivnosti, a loše utječe i na zdravlje. S obzirom na to da su prekriveni dlakom preko cijelog tijela, pate čak i više nego ljudi. Psi se uvijek vesele šetnjama, no u ljetnim mjesecima one su velik izazov. Znači, psi i mačke isto kao i ljudi. Držat se
zatvorenog prostora u najvećoj vrućini podneva. Šetnje nek budu ranije ujutro, kasnije navečer kad se i ohladi i okolina, ali i asfalt, što nam je zapravo veliki problem kod njih jer oni nemaju zaštitu za svoje šapice. Neka imaju uvijek dostupnu svježu vodu, probati ih raskladiti, ali pripaziti isto tako da ne idu na velike temperaturne razlike. Znači ne iz jako klimatiziranog prostora naglo na velike vrućine. Kad su u pitanju zdravstveni problemi vezani uz vrućine, Smiljanić tvrdi da je veoma bitna prva pomoć kod kuće. Ljubimce je potrebno smjestiti u zatamnjen i hladan prostor. Ne smije ih se zamatati u mokre ručnike, već ih je potrebno polagano polijevati. Svježa voda mora im uvijek biti dostupna, no ne smije ih se tjerati da piju na silu. U težim slučajevima potrebna je prilagođena terapija. Ako se može, životinja se redehidrira s infuzijom, no ako su u pitanju srčani bolesnici, duže se prati tijek oporavka. A mačke jesu samostalni, ali one isto jako teško podnose vrućinu, pogotovo mace koje su vani, znači nemamo ih pod nadzorom toliko i uvijek treba pripaziti, znači, da imaju ipak i one, da im se ostavi svježa voda, što nam je zapravo najvažnije. Ne toliko hrana, koliko, znači, da uvijek imaju negdje pristup nekakvim posudicama s vodom. Kako mačke, tako i ptice i kukci, da je zapravo ta voda nam je u ovo vruće vrijeme najvažnija. Nažalost, ljudi često ostavljaju pse i mačke na cesti, u šumi i na brojnim drugim mjestima, te se prema njima ponašaju kao da su igračke. Da, ljudi uzmu životinju, zapravo ne računaju na to da ta životinja treba skrb zapravo cijeli život od 0 do 24, da se one ne mogu pobrinuti sami za sebe, da si ne mogu otvoriti frižider i uzeti jest, ne mogu si uzeti vode. I ljudima je zapravo to veliko opterećenje jer ne raspitaju se na vrijeme da li su možda uvjeti prilagođeni gdje idu na godišnji da se povede i kućni ljubimac. I onda kad ne znaju kud bi s njima, onda ih ostave negdje na cesti. Imamo jako puno poziva sad, što mačića, što ostavljenih štenaca, nekontrolirano razmnožavanje, ljudi ne reagiraju na vrijeme. Znači neke stvari bi se trebale spriječiti, a ne kasnije onda ostavljate životinje. Smiljanić nam je potvrdila da trenutno na svu sreću nemaju niti jednu životinju u ambulanti koja je ostavljena. Prošlog su tjedna imali 6 mačića stara svega 3 tjedna, te su se o njima morali redovito brinuti kako bi preživjeli. Ono što je zastrašujuće, skloništa su puna i nažalost niti ona više ne mogu primiti nove životinje. Brinite o svojim kućnim ljubimcima, volite ih, pazite i mazite, a oni će vam sigurno to vratiti i više nego što uopće to možete zamisliti. Urar Ivan Kralj u mirovini je, no raditi nije prestao. Ljubav prema satovima motivira ga da svaki dan radi po 4 sata, koliko je to umirovljenicima prema zakonu omogućeno. Posjetili smo ga u njegovoj urarskoj radnji, gdje nam je više ispričao o svojoj urarskoj profesiji koja danas izumire. Urar Ivan Kralj u mirovini je, no raditi nije prestao. Ljubav prema satovima motivira ga da svaki dan radi po 4 sata, marljivo popravljajući satove. 1960. godine prošlog stoljeća počeo je učiti zanat. Radio je u Njemačkoj i Švicarskoj kako bi se dodatno obrazovao u urarskoj profesiji. Ja sam sa 19 godina bio obrtnik u Ozru. Sa nepuni 19 godina ja sam već bio obrtnik. Otvorio sam privatni obrt u Ozru. I to sam bio godinu dana. Onda sam poslije toga, morao sam ići u vojsku, kad sam došao iz vojske, počeo sam opet raditi kod bivšeg gazda u Radića, gdje sam učio zanat i vidio sam da u toga nema baš puno efekta i onda sam krenuo za Njemačku. Vratio se u Karlovac, otvorio obrt i uspješno poslovao. Tada je, kako kaže, posao cvao. Danas je sasvim drugačija priča. Danas ima slabo posla i jasno se osjeća da ovakvi obrti više nemaju budućnost. Pa bilo puno jače nego sada. Ja kad se vratio iz Njemačke, 75. godine, bilo 12 urara u Karlovcu. Sad nas ima još, sad bez mene, ja sam u mirovini, sad nas ima još troje, sin moj, još dvojice. I svi ste imali posla tada? Svi smo imali posla, nismo mogli napraviti. Ja sam vam posle 3 mjeseca kad se vratio iz Njemačke, imao 2 urara u Zagrebu koji su radili za mene na Sici, tu sam imao radnika u dućanu zaposleno.
Tada je posao bio orijentiran isključivo na popravke, jer u vrijeme Jugoslavije privatnici nisu mogli imati prodaju. Tek s promjenom vlasti kralj je započeo s prodajom satova, no obrt je tada već bio uhodan i to isključivo na popravcima. Ono što je po njemu najvažnije, posao se treba voljeti da bi se u njemu i uspjelo. Ja strašno volim taj posao. Meni ništa nije bilo teško ni ostati po noći raditi kad je bilo posla, da bi ujutro mušterija došla, bila zadovoljna. Da, ja sam, za mene to je jedan dio. Evo, ja imam sada 78 godina, 57 godina staža i ja još radim na 4 sata. Tako da, to morate voliti ili, i onda možete uspjeti ako volite posao, inače ne. Urarski posao je poznat po preciznom vidu i smirenosti ruke. Kako kralj u šali dodaje, kada počnete štrikati rukama, više ne možete raditi. Da je njegov rad u zajednici prepoznat, svjedoče razne nagrade koje je dobio i za vrijeme bivše države, a na tom tragu je i zlatna plaketa koju je dobio od grada Karlovca, a nominiralo ga je Udruženje obrtnika. No kralj skromno dodaje da su njemu ipak najveća nagrada njegove vjerne mušterije. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku i nestabilno. Već u noći i ujutro na zapadu kiša, a osobito od sredine dana raste vjerojatnost za lokalno izraženije pljuskove i grmljavinu. Ponegdje je izgledno grmljavinsko nevrijeme uz prolazno jaki olujni vjetar. U Dalmaciji pretežno sunčano, a krajem dana na sjevernom dijelu očekuju se pljuskovi. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i jugoistočni. Na Jadranu jugozapadnjak i jugo, navečer prolazno jaka bura. Najniža temperatura zraka od 16 do 20, na Jadranu od 22 do 27. Najviša dnevna između 28 i 31 na kopnu, na Jadranu od 31 do 35. Očekuje se pojačan promet, te su mogući i zastoji i vožnja u koloni na autocestama u smjeru mora i unutrašnjosti. Osobito na autocestama A1 i A6, Zagrebačkoj obilaznici, autocestama A2, A4, A3 i A7, Krčkom mostu, na većini cesta u priobalju te u trajektnim lukama i pristaništima. Povremeno će se voziti usporeno na dionicama gdje traju radovi, te na autocestama na naplatama, na prilazima tunelima i u blizini odmorišta i čvorova. Na graničnim prelazima s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Srbijom očekuje se pojačan promet teretnih i osobnih vozila, te su tijekom dana moguća duža čekanja, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.